Klinci i klinceze, dobar vam dan. Na redu je nova epizoda emisije posvećene velikim i malima. Ostanite s nama. U sklopu Dana sjećanja na žrtve Domovinskog rata i Dana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje, u Jakovlju je prikazan dokumentarni film Vukovarske stope zagrebačkih dragovoljaca. Film je nastao u produkciji udruge Zagrebački dragovoljci, branitelji Vukovara, te je prikazan u sklopu festivala domoljubnog filma Gordan Lederer. Isti priređuje Zaprešićki gradski ogranak udruge hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata. Nakon pogledanog filma Vukovarske stope zagrebačkih dragovoljaca, jakovljanski školarci mogli su i putem tribine čuti uživo iskustva vukovarskih branitelja te im postaviti pitanja koja ih zanimaju. Imaćemo 5 predavača, sve su to branitelji grada Vukovara. Želimo da imamo nekakvu interakciju sa publikom, znači da djeca nakon našeg izlaganja postavljaju pitanja, da im imamo odgovaramo i nadamo se da će tako bliže doći nekako u biti vidjeti da su svi ti branitelji oni heroji koji su branili grad Vukovar, ipak jedni obični mali ljudi i tako da tu djece približimo, da to nije nekakav branitelj bauk danas, da te stereotipe srušimo i to je to. Jedan od razloga zašto postojimo kao udruga je upravo i ova osobna svjedočanstva ili sat povijesti u kojima branitelji Vukovara govore o onome što se događalo u Vukovaru 1991. o obrani Vukovara. Imamo u našoj udruzi logoraše srpskih koncentracijskih logora koji su proživjeli mučenja kroz 9 mjeseci. To su dragocjena iskustva i ono što mogu reći, posebno me veseli zainteresiranost te djece, a po pitanjima vidimo da baš kroz udžbenike i ne dobiju puno znanja o Domovinskom ratu. Zorica Gregorić je autorica i scenaristica filma Vukovarske stope zagrebačkih dragovoljaca, putem kojeg će ostati zapamćena okupacija i način kako su pojedinci proživjeli i preživjeli napade pod vodstvom jedinica JNA. Kada mi sada iz ove pozicije nakon 31 godinu promišljamo onome što smo preživjeli, a vrijeme uzima svoj danak, često se pitamo pa jesmo li doista imali snage preživjeti i proživjeti ono što se događalo u Vukovaru. U Vukovaru su se događale strahote. Ne samo što se tiče obrane grada, ne samo što se tiče samih hrvatske policije i pripadnika Zbora narodne garde, nego najviše što se tiče civila. Dakle, ne smijemo zaboraviti da je u Vukovaru bilo na tisuće i tisuće civila po skloništima. Ne smijemo zaboraviti da su tenkovi JNA koji su došli iz Srbije gađali ta skloništa i ubijali djecu, žene, starce. To je nešto što je nezamislivo u 20. Dakle, mi smo sad u 21. Rat se događao u 20. stoljeću u srcu Europe. A događalo se. I svi su žmirili na to i niko nije pomogao Vukovaru. Pomoću ovakvih projekcija i tribina namijenjenih najmlađima, žrtva Vukovara, njegovih branitelja i stanovnika nikad neće biti zaboravljena. Dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata i Dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje, osnovna škola Ivane Brlić-Mažuranić u Prigorju Brdovečkom obilježava paljenjem svijeća kod spomenika poginulim braniteljima. U punoj školskoj dvorani održan je i prigodni program. Program obilježavanja Dana sjećanja na žrtve Domovinskog rata i Dana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje osnovne škole Ivana Brlić-Mažuranić iz Prigorja Brdovečkog okupio je između ostalih učenike, učitelje, predstavnike općine Brdovec i nove lokalne braniteljske udruge. Danas smo recitirale hvalospjev ljubavi. Njega smo recitirale da pokažemo da je kao ljubav bitna, da je ljubav uvijek tu, da je to nešto što nam nitko ne može oduzeti. Što znate o Vukovaru? Vukovar je bio u našem Domovinskom ratu. Bila su masovna stradanja i uspješno smo se za njega izborili. Cijelu priredbu organizirala je učiteljica povijesti Sandra Debogović. To nije samo moj trud, to je trud svih nas, dakle cijelog kolektiva, svih učenika škole i upravo želimo odaslati, kao što sam rekla i u samoj svečanosti, poruku mira u cijelu Hrvatsku i u svijet
upravo od svih nas, dakle ne pojedinca, jer ako mi kao zajednica djelujemo, onda doista možemo postići kvalitetne rezultate i bolje sutra. Dojmljivo mi je, jer sam de facto sve skoro to živi sudionik bio tih bitaka, ne to do duše baš aktivni oko Vukovara, ali više manje svagdje drugdje, naročito na jugu. Dojmio me se film, djeca su, vidi se da treba tim mlađim naraštajima prenositi naše tradicije, mi smo već u godinama ljudi. Jednom riječju, bilo je jako lijepa priredba. Svake godine obilježavamo, evo ovo je jedna od godina iza korone kada opet na ovoj jednoj višoj razini. Zadnji puta prije 3 godine imali smo predstavljanje jedne knjige, evo i predavanje također, a ove godine evo na ovoj razini sa gostima, uzvanicima koji nas podrže i poprate sve aktivnosti koje imamo u školi. Ako će se svake godine u školama obilježavati ovaj tužni dan, učenicima će ova tema biti razumljivija. Evo danas ovdje ja sam sigurna da su učenici 6., 7. i 8. razreda u potpunosti shvatili sve, pogotovo što je u pozadini išao jedan ovako prekrasan filmić koji je emotivno izuzetno dojmljiv sa jako puno efekata koji su njima bliski. Nažalost kroz igrice, ali pokazalo se da su profesori našli nit kako do djece doprijeti. I ovi mališani znaju o čemu mi govorimo i bitno je da znaju da je Hrvatska njihova domovina, da je ona slobodna, a da ju je netko htio napasti i uzeti za svoju. Jako puno smo aktivnosti imali, dakle organizirali smo izradu vučedolske golubice kao simbola ove naše današnje svečanosti. Svake godine naš motiv je nešto drugo. Ova godina, zbog sve ove cjelokupne situacije u svijetu, izabrana je golubica. A s obzirom da je Vučedol, dakle kraj Vukovara, vučedolska golubica pokazala se je najprimjerenijim motivom za ovu našu današnju svečanost. Dakle, svi su sudjelovali od izrade vukovarskih vodotornjeva koje ste mogli vidjeti u predvorju naše škole, do izrade, dakle i ovdje iza mene, vani golubica, dakle gdje smo postavili lampaše. Dakle, na svim nivoima želimo odaslati poruku mira i zajedništva da je to naš zajednički projekt, projekt cijele škole. Meni su zanimljive sve činjenice. I sad se još više veselimo izletu u Vukovaru. Što vam želite najprije vidjeti? Onu staru bolnicu i vodotoranj. Zašto? Pa vodotoranj zato što je i najviše stradao. Zanima me kako to izgleda uživo, a bolnica zato jer znam koliko tragedija se i tamo dešava. Ja se najviše veselim samom putu do tamo, svim pričama koje ćemo pričati u autobusu i onda samom pogledu s vodotornja. I to je to. Ipak učiteljica povijesti kaže da učenici ne znaju što ih očekuje u Vukovaru. Radi se o terenskoj nastavi koju će okruniti kviz mira i pokazati što su učenici naučili posjećujući memorijalna mjesta u Vukovaru. Žrtvi grada Vukovara. U osnovnoj školi Ante Kovačića u Mariji Gorici također je održan sat sjećanja. Nazvan je U mom kraju Vukovar svijetli, a posvećen je žrtvama iz Vukovara i Škabrnje. Na satu sjećanja u osnovnoj školi Ante Kovačića u Mariji Gorici učenici su održali prigodan program i zapalili svijeće. Danas smo sjećali žrtve iz Vukovara i Škabrnje. Jel znate uopće kaj se događalo? Domovinski rat. Znate kaj je ovo vodotoranj, ovaj veliki? Da, to je simbol Vukovara. Danas se sjećamo pada i pobjede Vukovara. Što si zapamti svidio, kakva je to borba, koliko je to uopće teško, može zamisliti uopće? Pa mislim, ne mogu zamisliti, moja obitelj je jako pogođena ratom i danas je dan pobjede za nas. Sat posvećen Vukovaru i Škabrnji priredila je ravnateljica. Još se ne zna gdje je 500 žrtava. Nema je.
Dakle, nisu pronađeni. Mi smo danas kao i sve škole, vrtići, ustanove obilježili veliku obljetnicu iz novije hrvatske povijesti. Obilježili smo dan sjećanja na grad Vukovar i Škabrnju pod nazivom i u mojoj školi Vukovar svijetli i eto jednom komemoracijom, odnosno satom sjećanja koje su pripremili naši učenici i učitelji. Prisjetili smo se tih teških, ali slavnih dana iz 1991. godine. Dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje ova osnovna škola obilježila je dan uoči samog 18. studenog. Ono što je najvažnije, istinu o Domovinskom ratu prenijeli su mladeži da zna. Što vrijeme više odmiče, naravno da djeca i mlade generacije sve manje znaju podataka, odnosno svega što se događalo tih, rekla sam, slavnih ratnih dana 1991. godine. Za razliku od nas koji smo ih eto proživjeli i preživjeli na sreću. I upravo je ovaj dan, kao i mnogi drugi, rekla bih, blagdani i dani, vrijeme da prenesemo djeci sve ono što se događalo. Vidjeli ste i kroz onaj edukativan film Ministarstva znanosti i obrazovanja koji smo zajedno pogledali. Naravno, kroz različite književne tekstove, prozu i poeziju, kroz pjesme koje pjevaju, kroz sjećanja i kroz priče. Dakle, trebamo njim usaditi u tu misao da je naša domovina teško osamostaljena i da je nemamo oduvijek i samo po sebi kao što to nekada i doživljavamo i vjerojatno i zaboravljamo ili uopće ne znamo, nažalost. I htjeli otići vidjeti Vukovar? Da. I naši učenici će 14. i 15. prosinca, taj datum nam je određen, posjetiti Vukovar u sklopu projekta koji organizira Memorijalni centar Vukovar. Mislim da je to zaista jako, jako vrijedno i važno da djeca upravo tamo na licu mjesta i u Vukovarskoj bolnici i u samom gradu i na Mitnici i kod spomen obilježja i na Vukovarskom groblju i naravno na Ovčari čuju i vide sve ono što se događalo te 1991. godine. Stalno govorim da treba to prenijeti na naše najmlađe, na naraštaje. Hvala Bogu da oni nisu osjetili što je rat, ali treba voditi brigu da oni sve o tom ratu znaju koji nas je zadesio ne našom krivicom. I danas obilježavamo Vukovar, Škabrnju, ali i sve branitelje druge, bez obzira diljem cijele Hrvatske, civile i sve ljude koji su poginuli u Domovinskom ratu. Ne ponovilo se nikad više. Mi smo kršćani, znamo opraštati, ali nećemo nikad zaboraviti i danas je ovo jedan tužan trenutak, ali koji se vraća iz godine u godinu, ali ne samo iz godine u godinu, nego svakim danom se prisjetimo, svaki je nekog izgubio u tom Domovinskom ratu i ne smijemo to nikad zaboraviti. Kako kaže priča o Vukovaru koju su i djeca ovom prilikom recitirala, Vukovar odzvanja u koracima Ilice, Vukovar se kupa u plavetnilu Jadrana, Vukovar ponosno leprša na zidinama Dubrovnika. Je li teško zamisliti? Pa teško je zamisliti, ali povijest je povijest. Poznaš li nekog od branitelja možda ili neko od tvoje obitelji je bio branitelj? Da, moja cijela obitelj. Znate ko je pobijedio u ratu? Hrvatska. Bila je ovo prilika da se prisutni prisjete i Siniše Glavaševića, vukovarskog novinara i prozaika kojeg su tijekom bitke za Vukovar ubile srpske paravojne postrojbe. Pročitana je njegova priča o gradu, čije riječi odzvanjaju i danas. Održan je jubilarni 10. filmski festival Smijeha u Luki. Za isti su zaslužna djeca iz fotofilm videoamatera Luke, njihovi roditelji i voditelji, te naravno svi oni koji ih moralno i materijalno podržavaju. Filmski festival Smijeha okupio je sve koje privlače izrada videomaterijala i montaža i koji se time dugo bave. Moj tata je snimatelj, pa mi je to valjda u krvi i išla sam na ljetni kamp u školi i onda me interesiralo. Mama me prvo pitala da li hoću ići na školu animiranog filma
privlačilo me, bilo mi je zanimljivo i sad mi je 3. godina za redom. Na festival je pristiglo puno zanimljivih filmova koje su posjetitelji ovom prilikom mogli vidjeti. U izbornom povjerenstvu za filmove između ostalih je bila Lara Novoselec. Ja sam bila u žiriju, znači birali smo par najboljih filmova. Bilo je prijavljeno oko 462 filma iz 62 države i eto, naši članovi žirija su neke od najboljih odabrali. Održano je jubilarno izdanje Filmskog festivala smijeha. Sreća je što su fotofilm video amateri Luke fizički, a ne putem interneta, uspjeli održati 10. izdanje. Sad smo 2 godine za redom zbog pandemije održavali ga online, a evo sad prvi put smo uspjeli to organizirati uživo, no malo ćemo biti skromni i nećemo neke vrijednosne nagrade dodjeljivati jer su nam i malo srezani izvori, pa eto, ali uspjet ćemo to napraviti. Hrvatski filmski savez već je upoznat s radom i fotofilm video amatera Luke i Filmskog festivala smijeha. Upoznata sam zapravo dugo godina sa djelovanjem FFV-a koji je jedna od naših udruga članica, znači članica Hrvatskog filmskog saveza i zapravo nas veseli što evo već 10. godinu zapravo za redom se održava i ovaj vjerovatno najsretniji festival koji postoji, festival smijeha. On zapravo kod djece i mladih na neki način izaziva ne samo ove pozitivne emocije s obzirom na dozu humora koja je sve prisutna, već se i jako vole prijavljivati svoje filmove i zapravo doći na sam festival, što zaista veseli. S fotofilm video amaterima Luke vrlo dobru suradnju ima i osnovna škola Luka. Lijepo surađujemo već veliki niz godina, jako puno naših učenika su redoviti u svim aktivnosti fotofilm video amatera Luka. Rado se odazovemo na svaki poziv, ustupamo sve moguće pomoći koje možemo i sa svime što možemo pomoći rado uskačemo gdje god treba i tu smo uvijek na raspolaganju. Filmski festival smijeha postaje velika tradicija. Ovog puta u društvenom domu u Luki prikazano je gotovo 500 smiješnih filmova. Izuzetno mi je zadovoljstvo da možemo u Luki imati 10. jubilarni mini FIFES, što znači da imamo jednu udrugu, fotofilm video amateri Luke, koji su jako aktivni i mogu reći možda jedno od najaktivnijih u našoj općini. I vrlo smo ponosni i zadovoljni smo na njihov rad. Filmski festival smijeha obilježen je velikim brojem prijavljenih filmova. Prepoznat je u cijelom svijetu i pokazuje popularnost tema kao što su fotografija, film i video. Osnovna škola Pušća posebnu pažnju posvećuje radu s darovitim učenicima, a kako bi taj rad bio što lakši i ugodniji, ispred općine Pušća načelnik Bernardić školi je darovao novi teleskop. Rafaela jako privlače prirodne znanosti i po tom pitanju ima velike planove. Stoga je skupina darovitih učenika osnovne škole Pušća, kaže, baš pravo mjesto za njega. Ovim učenicima sad je omogućeno i promatranje udaljenih svemirskih objekata, ni više ni manje nego novim teleskopom, koji će im puno koristiti u daljnjem radu. Prvo najbitnije je da će nam to koristiti i ne samo nama, nego i sljedećim generacijama koje dolaze nakon nas. A ovako, pa za edukacijske svrhe, gledati ovak neka zanimljiva sazvješća. Teleskopu se jako veselim jer mene jako zanima astronomija i voljela bi što više s njim proučavati, znači sve o nebu i o svemiru i zvijezde. I zato mu se i veselim jako. Veselim se gledati zvijezde s njim i planete. S njima ćemo gledati sigurno neke zvijezde i učiti o astronomiji, tako da baš se veselim tome. S ovom skupinom darovitih učenika radi učitelj geografije u osnovnoj školi Pušća, a sad im je na raspolaganju i hvalevrijedan teleskop. Između ostalog, sa našom skupinom darovitih učenika mi prvenstveno radimo na projektima, pa je ovo zapravo dio jednog međunarodnog projekta zajedno sa 2 škole iz Slovenije, jedna škola iz Slovačke i još jedna škola iz Hrvatske iz Čučerja. I mi ćemo pomoću tog teleskopa kojega smo zamolili da nam općina pomogne financirati, sudjelovati u projektu vezanom za astronomiju. Središnja tema projekta je gledamo li isto nebo i onda ćemo mi pomoću tog teleskopa moći promatrati zadane pojmove koje ćemo dobiti od
organizatora projekta iz Slovenije. Sigurno će nam to pripomoći, ići ćemo i uz bezdarnicu, još niz drugih stvari. Recimo, prošle godine smo radili na projektu vezanom za mjerenja na našem potoku tu, u našem mjestu, recimo mjerili smo temperaturu zraka, mjerili smo temperaturu vode, prikazivali to tablično. Zapravo rad sa darovitima je mali uvod u neki znanstveni rad. Ravnatelji i svi učenici osnovne škole Pušća za teleskop mogu biti zahvalni svojoj općini i načelniku. Kao i uvijek dosad, Filip Bernardić ima razumijevanje za njihove potrebe i standard koji pokušavaju uvesti u školu. U matičnoj školi u Pušći je 255 učenika koji pohađaju školu i za tih 255 učenika praktično je gotovo potpuno besplatna prehrana, roditelji plaćaju 2 kune po danu, sudjeluju sa svojim dijelom iznosa, imamo 2 produžena boravka organizirana, financiraju nam znači i školu u prirodi, i školu plivanja za 3. razrede, školu prirode za 4. razrede i stvarno imaju razumijevanja za sve neke naše potrebe koje nam naše ministarstvo ili mi sami ne možemo sami priuštiti. Načelnik je darovitoj skupini ostvario još jedan san i omogućio instrument koji će im zasigurno poslužiti. To je bila jedna želja koju je predložio profesor Percela, pa evo mi kao općina i ja kao načelnik smo to objeručke podržali. Moramo podržavati našu djecu, poglavito ovako još darovitu djecu koja žele istraživati i svemir u ovoj situaciji, a i ostalo. Tu smo na raspolaganju svima, a evo pa poglavito našoj mladosti i djeci koja su naša budućnost, svakako naše općine. Darovitu skupinu čine djeca kojima od nižih razreda u školi jednostavno ide bolje nego drugim učenicima. O svemiru ipak znaju tek osnovne stvari, ali voljeli bi naučiti još više. Eto im prilike. U kinodvorani u Zaboku održana je dodjela učeničkih stipendija Krapinsko-zagorske županije. Velika dvorana svejedno je bila premala za brojne stipendiste, pogotovo one koji su upisali deficitarna zanimanja. Na javni poziv za dodjelu učeničkih stipendija u Krapinsko-zagorsku županiju pristigao je 371 zahtjev, od kojih je odobreno njih 184. Krapinsko-zagorska županija dodjeljuje stipendije učeničke u 3 kategorije. Kategoriji nadarenih učenika, darovitih učenika 30 stipendija, u kategoriji po socijalnom kriteriju 30 i u kategoriji deficitarnih zanimanja ove godine čak 124 stipendije. Podsjećam, u kategoriji deficitarnih zanimanja stipendija se dodjeljuje do kraja školovanja uz uvjet da se naravno završi prethodni razred uspješno. Dodijeljena stipendija u toj kategoriji je 500 kuna, za prve 2 godine 400 kuna i u kategoriji deficitarnih zanimanja nikad više zahtjeva za dodjelu stipendija 124. To nas posebno veseli jer pokazuje da zapravo sve one aktivnosti koje smo radili proteklih 5, 6, 7 godina u našim osnovnim školama sa učenicima i učenicama, njihovim roditeljima, učiteljicama i učiteljima da su urodile plodom, jer zaista postoji veliki interes za strukovna zanimanja, upravo ona zanimanja koja trebaju na tržištu rada. Predsjednik Obrtničke komore Krapinsko-zagorske županije Nenad Kučiš zahvalio je županiji što je prepoznala potrebu stipendiranja deficitarnih zanimanja. To bi puno značilo jer nema radne snage, pogotovo kvalitetne. Trenutno se puno uvozi radne snage, ali to nije kvalitetna školovana radna snaga, tako da županiji stvarno zahvaljujemo na ovome jer je to odličan poticaj djeci da se upisuju deficitarna zanimanja. Danas nema biti u obrtničkim zanimanjem čega ne nedostaje. Od građevine, strojarstva, sve nedostaje. Ja se konkretno bavim s građevinom, ja bi odmah da imam 4 čovjeka za posao, nažalost ne mrete ih naći ni pomoćne radne snage, ne stručne radne snage. Tako da u biti bi sva obrtnička zanimanja mogla biti deficitarna jer ih jednostavno nema. Koji god majstor ima na tržištu, svakoga bi odmah zaposlio. Iako zbog toga moraju svake godine izdvajati sve veća sredstva u proračunu, župana Krapinsko-zagorske županije veseli što deficitarna zanimanja upisuje iz godine u godinu sve više učenika. Zapravo ta djeca unaprijed možemo reći da imaju osiguran posao na području Krapinsko-zagorske županije
i rast plaća u gospodarstvu, u obrtničkim zanimanjima je izuzetno velik. Vi znate da smo mi tamo od nekakvih prije 5-6 godina gdje je prosječna plaća u Zagorju bila na nekakvom 16., 17., 18. mjestu, da smo sada među prvih 5 po visini prosječne plaće u Republici Hrvatskoj i da su to mladi ljudi prepoznali i da ona naša zajednička akcija sa Obrtničkom gospodarskom komorom i Zavodom za zapošljavanje gdje obilazimo 7. i 8. razrede svih naših osnovnih škola gdje učenicama i učenicima, ali i njihovim roditeljima prezentiramo koja su to strukovna deficitarna zanimanja, koje uvjete školovanja će imati u našim srednjim školama i koje benefite kroz naše stipendije i to je jednostavno urodilo plodom. Vrijedi napomenuti da sad slijedi natječaj za studentske stipendije gdje će također biti istaknuta deficitarna zanimanja i to studij medicine, farmacije, nastavnički smjer studija fizike i matematike te studij edukacijske rehabilitacije. Dragi naši veliki i mali, nadamo se da ste uživali u emisiji. Budite nam i dalje tako vrijedni i marljivi, a mi se vidimo ponovno za 2 tjedna. Lijep pozdrav!